Dobro, danas smo bili u prilici da pratimo aktivnosti na vježbenoj prostoriji u rejonu Pljevalja, deklarisane jedinice koja će biti u 2021. godine u sklopu NATO snaga za brzo reagovanje. Dakle, certifikacija prvog pješadijskog voda koji će odlukom Skupštine Crne Gore, kako sam već pomenuo, u 2021. godini biti u sastavu NATO snaga za brzo reagovanje. Naša jedinica će biti u sastavu italijanske čete, italijanskog bataljona kao dio komponente kopnene brigade oružanih snaga Republike Turske, koja će u 2021. godini biti nosilac VGTF-a. Dakle, deklarisanjem pješadijskog voda u sastav NRF-a Crna Gora daje puni doprinos kolektivnom sistemu bezbjednosti i odbrane i na taj način gradi kredibilitet pouzdanog partnera u savezu. Također, danas smo se mogli uvjeriti i u dobru organizovanost i koordinaciju svih aktivnosti na vježbi, jednako u komandi vježbe, također i u jedinici koja je predmet ocjenjivanja. Posebno želim da istaknem ovdje značaj i ulogu našeg ocjenjivačkog tima koji će u naredna 2 do 3 dana da realizuje ocjenjivanje jedinice čija će ocjena na kraju biti mjerodavna, da je jedinica spremna za izvršenje zadatka. Naravno, ova jedinica je u prethodnom periodu realizovala ovakvih i sličnih ocjenjivanja. Uzmijući u činjenicu koliko smo sredstava uložili u modernizaciju i opremanje, naravno i sticanje novih znanja i vještina kroz učešće u ovakvim sličnim vježbama u zemlji i inostranstvu i u međunarodnim misijama i operacijama, garantuje nam da će ova jedinica biti spremna da u skladu sa zahtjevom NATO-a izvrši svaki zadatak ako za to ukaže potreba. Ono na kraju što želim da istaknem da će ovo biti prva jedinica vojske Crne Gore koja će biti opremljena savremenim borbenim vozilima Oshkosh. Dakle, kao takva prva jedinica će biti i u NATO-u u sklopu savezničkih snaga u Evropi. Naravno, ovaj komplet proces opremanja i modernizacije deklarisanih snaga završit se 2023. godine sa Oshkosh vozilima, kada će naši glavni deklarisani sastavi biti u potpunosti opremljeni, obučeni i spremni za realizaciju zadataka za nacionalne potrebe i potrebe za doprinos NATO-u. Hvala.